Danas ću vam pokazati jestivu biljnu vrstu iz prirode kostriš ili mlječac. Latinski naziv ove biljne vrste je Soncus oleraceus. Možemo koristiti ovu jestivu biljčicu iz prirode kada imamo tegobe dišnog sustava, kada imamo tegobe želuca, možda tegobe sa jetrom, crijevima. Inače, obiluje mliječnim sokom, vitaminima, mineralima. Ovu biljnu vrstu možemo koristiti kroz salate, kroz razne namaze, kroz sokove, kroz smutije.